Marko, čestitke na pobjedi, još jedan prvenstveni ispit, još jedna pobjeda, nastavak tog 100%-nog učinka od početka sezone u prvenstvu. Pa je sigurno jako bitna psihološki pobjeda. Znamo svi da igramo sad u četvrtak jednu jako bitnu utakmicu europsku i mislim da najbitnije je bilo dobiti ovu utakmicu i zasjest na prvo mjesto ljestvice. Imamo sad jedno teško gostovanje, ali mislim da smo spremni. Imamo jako dobru momčad, mislim da smo na dobrom putu i mora nam biti ogledalo ovo drugo polovreme kako smo odigrali danas na polju. Sjajnih drugi 45 minuta, ali da malo zagrebemo među brojke. Novinari jasno vole tako kopati statistike. Tri hetrika u karijeri u hrvatskom nogometu, Belišće u kupu, hrvatski dragovoljac Istra, redom sva gostovanja. Bilo bi lijepo da je i danas bio jedan hetrik i ovdje na domaćem terenu. Pa dobro, mislim da je najbitnije da je momčad pobjeda, kao što sam i rekao. Brojke su ono, uvijek je lipo pričati o nekim brojkama, ali ne opterećiva se s tim. Drago mi je što su momčad dobro reagirali nakon tih, možemo reći, prvi loših 45 minuta, nismo bili na našem nivou. Možda je malo utakmica Europe ostala neki trag, ali nije to neke opravdanje da tako loše uđemo u utakmicu, ali mislim da je drugo poluvrijeme pokazalo da smo pravi i da smo zasluženo došli do ove pobjede. Putokaz za dalje sasvim sigurna i lijep način da se opravda povjerenje svih ljudi koji su bili ponovno ovdje večeras. Da, sigurno je. Stvarno jedna odlična atmosfera protiv Belupa, koliko 26.000 ljudi, svaka čast ljudima, ali stvarno to nije nikako iznenađenje, znamo gdje živimo, tako da čestitam i hvala još jedan put. Marko, hvala tebi, čestitke još jednom i sretno dalje. Hvala vam.